Moj posljednji današnji gost je Mario Gazić, novi stari ili stari novi predsjednik Hrvatske komore liječničkih sestara. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, poštovanje. Ako ćemo u jednoj rečenici ispričati što se događalo posljednjih tjedana, vas je smijenilo vijeće, a onda se sastala skupština koja je raspustila vijeće i vas vratila na funkciju. Tako je, ukratko. Što se u pozadini ove rečenice zapravo događalo? Znači, vijeće komore koji čini 21 član iz svake županije je protustatutarno razriješilo mene sa funkcije predsjednika komore. Nakon toga su delegati skupštine kao vrhovnog tijela i najvišega u našoj komori skupili se, sazvali izvanrednu skupštinu, poništili tu protustatutarnu odluku koje je donijelo vijeće i poništilo odluku, njih razriješilo i tako da odluka onda više njihova nije pravovaljana. Što vam se nominalno stavljalo na teret od strane vijeća? Stavljali su mi se stvari koje nisu ni po statutu razlozi za smjenu predsjednika. Naprimjer, kupnja automobila koji sam službeni auto koji je kupljen u komoru do iznosa od 100.000 kuna kao predsjednik imam pravo bez odluke vijeća. Volontiranje u KB Dubravi gdje su smatrali prvo da sam dobivao volontersku naknadu za rad u Dubravi, onda da sam imao volonterski ugovor. Međutim, ja sam u Dubravi boravio kao koordinator Ministarstva zdravstva i odlukom ministra zdravstva gdje mi piše u odluci da imam te ovlasti i ići u zdravstvene ustanove. Znači, ajmo krenuti od ovog drugog dijela. Dakle, stavilo vam se na teret to što ste išli pomagati kolegama u kliničkoj bolnici Dubrava koja je bila pretvorena u COVID centar usred COVID pandemije. Da, apsurdno da se to stavlja na teret nakon 6 mjeseci nakon proteka od kad sam bio u KB Dubravi pomagajući kolegicama i kolegama, gledajući stvarno stanje u KB Dubravi koja je tada bila stvarno pod ogromnim pritiskom, stavilo mi se na teret da sam bio tamo, da nisam bio na svom radnom mjestu, iako sam ujutro odradio jedan ulaz u COVID odjel od 7 do 10 sati. Nakon toga sam išao na radno mjesto u komoru sestara i uvijek ostao svaki dan duže, što sam i dokazivao mailovima koje sam slao sa službenog maila sa radnog mjesta. Tako da, evo, jedna apsurdna situacija da u najvećoj možda pandemiji u povijesti koja nas je zatekla mi se stavlja na teret pomaganje kolegicama i kolegama. Ovaj drugi dio kritika je vezan za nabavu službenog automobila. Je li bilo nužno u ovakvoj kriznoj godini kupovati novo vozilo? Automobil je kupljen 2019. godine, kad sam postao predsjednik komore sestara. Su se sad sjetili? Sada su se sjetili 2021. Automobil je kupljen da ne uzimam putne troškove iz Bjelovara, jer živim u Bjelovaru, Bjelovarčanin sam i putujem svaki dan Zagreb-Bjelovar, da mi se ne isplaćuje 2 kune po kilometru ili nešto. Jeftinije smo izračunali da je kupiti bolje službeni automobil i putovati na posao s posla, gdje se može točno izračunati u kilometar da sam ga koristio samo posao kuća i na službeni put kad sam išao obilazeći podružnice, to jest županije i sestre u Hrvatskoj. E sad, ako su se članovi vijeća tog automobila sjetili gotovo 2 godine kasnije, a ako je jedan od razloga trebao biti taj što ste išli pomagati u kliničku bolnicu Dubrava, je li onda možda u pozadini nešto drugo? Pa ja vjerujem iskreno da je. Cijelo sestrinstvo, medicinske sestre su shvatile, kao i delegati skupštine, da nešto je drugo u pozadini. Moj osnovni problem je bio što od kad sam došao na ovu funkciju predsjednika komore nisam pripadao ni jednoj interesnoj skupini. Smatram da sam radio svoj posao i da ga radim još uvijek časno i pošteno i da nisam bio povodljiv, nisam nikome ništa dužan. Moja dužnost je kao predsjednik komore raditi u interesu svih sestara, ne samo jednog određenog interesnog lobija. Na kraju me to koštalo možda sad i živaca i svega, ali mi je savjest čista i obraz bio i ostao. Što su ti interesi u koje se niste uklapali? Pa interesi su takvi da uvijek imate želju za vlast. Ne? I uvijek kad ste vi na nekoj visokoj poziciji, uvijek neko drugi želi vas maknuti s te pozicije. Dobro, nije vjerojatno pozicija meta sama zbog sebe, nego zbog eventualno utjecaja na neke procese. I utjecaja i na procese u sestrinstvu, na obrazovanje, na edukacije, na sve ono što se odnosi na medicinske sestre. Nas ima 37.000 u Republici Hrvatskoj i svakom je, možemo reći, cilj da bude, da ima što veći utjecaj na toliko brojno sestrinstvo koje imamo u Republici Hrvatskoj. Gdje ste vi imali onda drukčije stavove, na kojim konkretnim pitanjima u odnosu na
recimo one ljude koji su sada odlučili tražiti razloge da vas smijene? Moje, moj osnovna ona postulat je bio da komora mora biti transparentna prema članovima. Mora bi raditi u interesu članova, ne u interesu određene male skupine. Uvođenje jedan član, jedan glas, što je stvarno najdemokratijski način da se komora otvori prema članovima. Ja sam komoru zatekao sa nekih 6,8 miliona kuna na računu. U godinu i pol danas komora ima 15 miliona kuna na računu. Toliko radila je cijelo vrijeme. Davali smo za potres i u Zagrebu pomoć kolegicama. Uveli smo plaćanje, komora plaća policu od profesionalne odgovornosti svim sestrama u Republici Hrvatskoj iz istih tih novaca. Znači, da li su i novci pitanje, da li je utjecaj svega pomalo. Ali ako se sada plaća polica osiguranja od odgovornosti svim sestrama i sve ono što se do sada radilo se radi, a novaca je na kraju ostalo gotovo 2,5 puta više, tako je. Gdje je prije odlazio te novce? Odnosno, na što vi više ne trošite novce? Komora. Trošila je prije. Ja sam, kad sam stupio na funkciju predsjednika, se ponašao kao da radim za svoju kuću. Znači, nekakvi troškovi koji su možda i bespotrebni, razni ugovori koji sam ukinuo, smanjio, možda sam se u nekim stvarima i nekim ljudima i zamjerio, ali sam smatrao da nema potrebe da se novci troše na takve stvari. Osobno i u razmišljanjima sam da se i smanji članarine meni sestra, jer komori ne treba toliko novaca na računu i to je vjerojatno i u budućnosti i možda i prijedlog i prema skupštini i prema ostalim tijelima kasnije da se smanji, nema potrebe imati toliko novaca na računu, gdje možemo sve ovo zadovoljiti, ove stvari koje dajemo medicinskim sestrama. Treba li komora raditi i unapređivati, odnosno pozicionirati se na način da će onda i svim sestrama biti jasno čemu ona služi, odnosno zašto se isplati biti član komore? Pitam vas to zato što su različite komore u Hrvatskoj vrlo često točka prijepora, prepoznate su kao sinekure ili sredstvo za ostvarivanje parcijalnih interesa. Tako je, upravo je to ono što ja želim promijeniti od naše Hrvatske komore medicinskih sestara, da ne bude ničija sinekura i da ne bude ničije, možemo reći, privatno vlasništvo. Vratiti ga sestrama, biti partner sestrama, jer komora postoji zbog sestara, ne postoje sestre zbog Hrvatske komore medicinskih sestara i to je onaj dio koji moramo odraditi do kraja mandata i uvesti jedan član, jedan glas, neka članove odluče ko će ih dalje voditi, a ne određena interesna skupina koja, evo vidite, na kraju kad skupi 11 glasova tajnim glasovanjem smijeni predsjednika. Međutim, ovaj puta dakle, skupština nije bila spremna podržati takvu odluku. Vi ste sada ponovno na funkciji i u toj funkciji pozvani ste zastupati interese medicinskih sestara, tehničara i svih ostalih članova uz ostalo i u najavljenoj velikoj reformi koju po ko zna koji put obećaje ko zna koja već hrvatska vlada, ali evo spominju se sad čak 16 stupova čini mi se u jednom članku na kojima će Beroš inzistirati iz perspektive članova i članica vaše komore. Što je ono ključno što bi se trebalo mijenjati u hrvatskom zdravstvu? Sami ste, ako ste pratili moje istupe u medijima gdje sam se zalagao da se povećaju upisne kvote za medicinske sestre, nama nedostaje 4,5 tisuće medicinskih sestara u zdravstvenom sustavu, smo u minusu već sad u startu. Bez povećanja upisnih kvota ne vidi se neka svjetla budućnost. Definirati status medicinske sestre, priznavanje visoko obrazovanih medicinskih sestara, sve su se neke stvari koje sam već napravio, pokrenuo i u suradnji sa sindikatima i Ministarstvom zdravstva gdje se već završila, možemo reći, ta uredba da se napokon priznaju visoko obrazovane medicinske sestre. Sve ostalo je sad na ministarstvu i vladi. Pogodila se malo i ova kriza i sve je sad malo zastalo, ali mi ne odustajemo od tog puta. S druge strane, nije, čini mi se, ni upisna kvota jedino rješenje, jer mi već sada imamo situaciju da mnogo mladih ljudi koji završe srednju medicinsku školu odmah odlazi u inozemstvo. Povećanjem kvote ne bi se smjeli dovesti u situaciju da obrazujemo kadrove za inozemstvo. Nešto se mora mijenjati i u radnim uvjetima. Jasno je, ali moramo popraviti i radne uvjete. Ne da kolegice i kolege ostaju, ponajviše odlaze van zbog radnih uvjeta. Što u radnim uvjetima ćete tražiti da se mijenja? Tražit ćemo da se mijenja i tražimo, ne? Povećanje zapošljavanja medicinskih sestara na radnim mjestima. To je u zadnje vrijeme izrazito, pogotovo u ovoj COVID krizi gdje su sestre. Vi na birovu imate ukupno 280 sestara samo za cijelu državu. Tako da uvijek ćete imati nekog koji je nezapošljiv cijeli svoj život. Tako da mi nemamo bazen ljudi od kud bi mogli privući u Republiku Hrvatsku. Nismo nikome atraktivni.
problem je... Ova situacija, ispravite me ako pojednostavljam previše, ova situacija sada onda izgleda ovako. Budući da se ne vrednuje prekovremeni rad adekvatno, iz perspektive države, zapošljavanje većeg broja sestara je neki dodatni trošak, a dok bi iz perspektive sestara za zapošljavanje dodatnog broja sestara značilo... Olakšavanje, tako, olakšavanje njihovih radnih uvjeta, ne, i njima bi bilo onda lakše raditi, ne bi ih tjeralo se van da odlaze u inozemstvo. Mislite li da će ministarstvo imati sluha za taj dio problema? S obzirom na more problema koji ih očekuje. Morat će imati. Medicinske sestre čine 50% zdravstvenog sustava. One nose zdravstveni sustav na svojim leđima. Iznijeli su i ovu COVID krizu na svojim leđima. Oni su 99% vremena uz pacijenta, stup su zdravstvenog sustava i normalno da se očekuje da se i njih pita i u ovoj reformi i u daljim nastojenjima kako promijeniti i poboljšati zdravstveni sustav. Gospodine Gaziću, puno hvala na gostovanju. Hvala i vama.